Iako je izvjestilac Europskog parlamenta za viznu liberalizaciju, europska parlamentarka Tanja Fajon juče izjavila da je prijetnja ponovnim uvođenjem viza, koja je prošle godine lebdjela nad zemljom Zapadnog Balkana, na određeno vrijeme uklonjena. Izvjestilac Europskog parlamenta za Srbiju Jelko Kacin ukazao je da ne treba potpaljivati problem koji onda izađe izvan racionalnih okvira i izvan kontrole. Treba uzeti na znanje da se Njemačka priprema za parlamentarne izbore i da to veoma brzo može ekskalirati kao jedno od važnih tema. Onda se njemačkoj vladi, ako želi uvjeriti većinu svojih birača, sužava manevarski prostor. Države iz kojih dolaze lažni azilanti moraju u ovoj godini stvarno i kontinuirano pratiti, odnosno kontrolirati šta se dešava kako problem ne bi ponovo ekskalirao. 6 zemalja članica Europske unije, podsjetimo, zatražilo je u oktobru 2012. godine da se u slučaju zloupotrebe državama Zapadnog Balkana ukine bezvizni režim koji podrazumijeva slobodu putovanja u zemlje Schengen zone. Predstavnici Europskog vijeća, Europske komisije i Europskog parlamenta nisu se prošlog mjeseca uspjeli dogovoriti oko mehanizama za suspenziju bezviznog režima za zemlje Zapadnog Balkana. Poseban problem je to što je Ustavni sud Njemačke odlučio da azilantima sa Balkana pripada naknada kao i svim drugima, a procedura je veoma striktna i dugo traje. Podsjetimo, samo u novembru 2012. godine u Njemačkoj je podneseno ukupno 8.849 zahtjeva za azil, od kojih je 1.306 molbi iz Srbije.